Osim namjenske industrije, neiskorištenog potencijala imamo i u turizmu. Federalno ministarstvo i Fond za okoliš spremni su pomoći Goraždu da iskoristi svoj potencijal, otvori nova radna mjesta, ali i zaštiti okoliš. Mi imamo javne pozive gdje su raspisani, gdje se apliciralo i svakako mi želimo da pomognemo ovom kantonu. Što se tiče znači pomoći kod edukacije za okolišnu svijest, bio je jedan projekat i čuli smo da se apliciralo znači škola i televizija sa ovog kantona i svakako će biti dobro da taj projekat prođe.